grba Zbora narodne garde i... Na zgradi gradske uprave u Vukovaru bit će postavljen sporni plakat za obilježavanje Dana sjećanja. Uz njega će se nalaziti plakat s amblemima postrojbi koje su sudjelovale u obrani Vukovara 1991. godine, uključujući i Zbor narodne garde, 1. i 3. gardijsku brigadu, HOS, 204. Vukovarsku brigadu i MUP. Kolona sjećanja će kao i uvijek biti posvećena i predvođena od strane hrvatskih branitelja grada Vukovara i obitelji poginulih i nestalih članova obitelji poginulih i nestalih branitelja grada Vukovara, a njih će predvoditi pripadnici hrvatskih obrambenih snaga koji su branili Vukovar. Zločestim smatra dolazak SDSS-ovog Milorada Pupovca 17. studenog u Vukovar kako bi odao počast žrtvama. Definitivno da je riječ o jednom činu koji je zločest, koji je provokativan, koji je usmjeren protiv onoga zbog čeg se mi okupljamo 17. studenog u bolnici na večer i sutradan u koloni sjećanja. Ovdje imamo jednu vrlo malicioznu strukturu i ljude koji zapravo omalovažavaju žrtvu Vukovara sa tim činom 17. studenog, gdje odjednom ne postoje dobri i loši dečki, agresori i branitelji, nego odjednom se nekako drugačije dijele žrtve samo u Vukovaru, samo na taj dan i samo u Domovinskom ratu, u nijednom drugom ratu. Upravo ti što najviše kukaju i plaću kada je u pitanju Drugi svjetski rat i ostali ratovi, odjednom više ne postoji zlostavljač, napadač i pravednik, odnosno onaj ko se branio, žrtva. Tako da jasno je da je riječ o političkoj provokaciji, jasno je da je riječ, što je najgore, o elementima Vlade Republike Hrvatske i jasno je da je imalo dostojanstva i digniteta, pijeteta u toj vladi da bi se to zaustavilo i spriječilo. Na pitanje o tome je li Vijeće za pijetet pokušalo preuzeti organizaciju Vukovarske kolone sjećanja, Penava nije želio izravno odgovoriti. Da, to su pokušaji od početka bili. Šutjeli smo dok god smo mogli šutiti. Na kraju nismo slučajno ovu monografiju tiskali da imamo i argumente iza sebe i dokaze, da ne bi bili naša riječ protiv nečije tuđe riječi. I apsolutno mislim da je to dovoljno, da na tom treba stati, da poruku u tom smislu iz Vukovara šaljemo da Vukovaru kolonu niko ne može oteti, preoteti.